Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Večera se bavimo obitelji u novim društvenim okolnostima. Zato sam u goste pozvala Tatjanu Vukman, ravnateljicu Splitskog centra za socijalnu skrb i psihologinju Ivanu Jukić. Dobro večer, dobrodošla u Osvrt. Dobro večer. Evo, najaktualnija tema, dosta se prašine diglo u medijima vezano za novi obiteljski zakon. Još uvijek je njegova budućnost neizvjesna, ali ono što evo mi laici možemo iščitati iz tih medijskih natpisa da je taj zakon trebao učiniti nekakve značajne pomake po pitanju obitelji. I vi ste davali nekakva svoja mišljenja vezano za taj zakon. Pa evo, za nas, obične ljude, zašto je taj zakon trebao biti toliko značajan? Obitelj je najvažnija institucija države i sigurno da obiteljski zakon koji regulira razne probleme i pitanja iz obitelji i obiteljskog života su značajne za širu javnost. Svi smo negdje dirnuti nekim segmentima tog zakona. Zakonodavac uvijek želi poboljšati zakonske okvire i unaprijediti, provući neke nove spoznaje, bilo stručne, bilo ideološke. I zato je takav jedan zakon vrlo bitan. Ovi je možda još posebno bitan zato što negdje provlači jedan duh suvremenih obiteljskih prilika, pa je time možda izazvao malo više reakcije. Ova situacija koja se dogodila, da je stupio na snagu jedan ovako ozbiljan zakon koji iziskuje određene pripreme, ne samo stručnih radnika Centra za socijalnu skrb, nego i sudova, odvjetnika i samih obitelji, jer svjesnost zakona koji će regulirati procese oko njihovih obiteljskih pitanja sigurno da su važni. I sad ova situacija da je suspendiran jedan zakon nakon primjene izazvala je zaista jednu buru negodovanja, nesigurnosti i puno, puno pitanja i u javnosti i u struci. Prije nego što dođemo do tih nesigurnosti, koje su to suvremene obiteljske prilike na koje se usmjerio zakonodavac u ovom zakonu? Pa gledajte, kako se društvo mijenja i društveno uređenje mijenja i okolnosti društva, sigurno da se mijenja i onda dinamika obitelji, struktura obitelji, stilovi obiteljskog života, vrijednosni sustav i tako dalje. Tako i naše društvo sigurno da je promijenilo negdje i formu i izgled i očekivanja, a i ono što je najvažnije, strukturalno različita je danas nego što je to bila prije 20 godina ili nego što je to bila prije 50 godina, dalje nećemo ići. Evo, moramo istaknuti ono što ste mi rekli u razgovoru prije emisije, da novi zakon ima važan utjecaj na obiteljske, partnerske i, znači, i roditeljske odnose. Koji su to nekakvi zanimljivi instituti ili promjene koje toliko pogađaju, nazovimo tako, sve nas? Ono što većinu stručnjaka odobrava i negdje smatra prihvatljivim u novom obiteljskom zakonu, to je preuzimanje odgovornosti samih roditelja za skrb o svom djetetu. Dijete je najnezaštićeniji član kućanstva i sigurno jedan zakon koji njega stavlja na prvo mjesto i zaštićuje na razne načine i upućuje odrasle da koncentriraju sve svoje pažnje i energije i odluke da bude njemu bolje, sigurno da su zanimljive i podržavajuće. Dakle, negdje vidim najkvalitetniji dio obiteljskog zakona, upravo podizanje svijesti partnera da su oni roditelji i da tu roditeljsku ulogu su dužni obavljati ravnopravno i da ravnopravno sudjeluju u odgoju, razvoju i životu svoga djeteta. Kroz zakonske odredbe koje ovaj zakon je unio, na neki način obvezuju se. A na koji način bi onda roditelji trebali imati ravnopravniji odnos? Je li možda u redu da zakonodavac na taj način nekoga prisiljava? Je li tu ima nekakvih oblika prisile možda?
Pa indirektno je prisila zato što se negdje očekuje da je roditelj, kad je postao roditelj, da je svjestan svoje odgovornosti, da kontinuirano uči kako biti još bolji roditelj, kako biti kvalitetan u tom odnosu sa u odnosu na dijete, ali kako i zajedno sa drugim roditeljem odgovarajuće usklađuje se u skrbi najboljoj za dijete. Nažalost, u našem društvu, kad se poremete partnerski odnosi, učestalo se poremete i te neke roditeljske uloge. Preko djeteta se rješavaju ti partnerski odnosi i komplicira se život djeteta. Čak mogu reći da često se i zaboravi dijete i njegove potrebe. I dijete postaje objekt, postaje sredstvo obračuna, razračunavanja raznih vrsta, ucjenjivanja, uvjetovanja i tako dalje. Dijete je subjekt, dijete je osoba, dijete ima svoje potrebe, svoje želje, svoje interese i svakako on želi oba roditelja, neovisno kakvu mi procjenu imali da je jedan ili drugi roditelj. Ovaj zakon na neki način kaže vi se rastajete kao partneri, ali vi ste i dalje nakon rastave braka roditelji. Sjednite, dogovorite se oko najbitnijih pitanja djeteta da ne bi bilo nesporazuma, da ne bi se oko toga puno pregovarali i dijete gubilo u tim svađama i nesporazume i u različitim sustavima kao što su centri za socijalnu skrb, sudovi i tako dalje. Na neki način ubrzava taj proces dogovaranja, uvjetuje da uopće dođu do sudskog postupka, uvjetuje se dogovaranje. Znači, imate stručnu službu centra, imate obrazac najnužnijih pitanja koje je potrebno da dogovorite i dogovorite se. Tko će dijete voditi u vrtić, tko će odlučivati da li će ići na putovanje, gdje će živjeti, kako će živjeti, tko će sve sudjelovati u njegovom odrastanju, svim njegovim pitanjima njegovog života, a predstavljaju bliske osobe. Tako da se uključuju i bake, djedovi i druge tete i druge bliske osobe koje čine svijet djeteta. Gospođo Jukić, kako uopće dođe do toga da roditelje treba jedan zakonodavac prisiljavati da ispunjavaju svoju roditeljsku skrb, da su roditelj? Zašto dolazi do toga da jedna strana se ide osvećivati ili jednostavno, eto, razvodom se na neki način i razvede od svog djeteta? Ja mislim da ono što je najvažnije kazati za početak da je razvod jedna stresna situacija, jedno stresno iskustvo, da to nije jedan događaj nego niz stvari koje se događaju i koje se tiču onda svakog koji je tu uključen. Znači, tu nisu zaštićena ni djeca, a ni odrasli od nekih mogućih posljedica. A ono što se može raditi da se taj stres ne pretvori u traumu. I mislim da različite aktivnosti, različite usluge, različiti zakonodavni okviri mogu isto tako pomoći u tome da čovjek koji, kad mu je nešto aktualno i akutno, jednostavno u toj situaciji odrasla osoba ne živi trenutno onaj svoj život koji je živio i nema skroz kontrolu nad onim što se događa i nekad uistinu zaboravi na neki način, ne da zaboravi da je roditelj, ali sve ovo što se događa u ovom individualnom dijelu i partnerskom nekad jednostavno to omete i onda je možda dobro nekad malo vrati fokus na ono što je važno, a to je važno da sam ja i dalje roditelj. Neovisno više što nisam u partnerskom odnosu s tom osobom. To nije lako, podosta je teško, ali se može, ali se da. I mislim da u tom dijelu ovaj zakon nekako vraća, ja mislim, više svjetlo na dijete kao subjekt, ali u osnovi vraća i ulogu roditeljima kao subjektima. Mislim, roditelj je taj koji najbolje poznaje svoje dijete. Zakonodavac, neki posrednik u centru, on može vidjeti neka odstupanja, može biti od pomoći, ali roditelji u principu su ti koji najbolje poznaju svoje dijete i mogu se najbolje dogovarati oko njega i stavljati najbolje prijedloge. Mislim da je to jedan način pomoći u stvari za ono što oni već imaju i što znaju. Za one kapacitete koje imaju, za kompetentnosti koje imaju. Da ponekad to bude u njima, samo da treba neko pomoći. Da, da i malo usmjeriti. Osobito ovaj zakon je važan u situacijama kada imate konfliktni razvod. Kada se partneri ne mogu uopće dogovoriti. Je li to najčešće? Ne. Smatra se da negdje oko 30% razvoda spada u konfliktni razvod.
U mnogome u ovom procesu dogovaranja i u obveznosti dogovaranja da bi se uopće prišlo sudskom procesu i podiglo tužbu, i kroz taj proces stručnog rada, obveznog savjetovanja, pa čak i upućivanja na obiteljsku medijaciju, na neki način može se u određenom broju slučajeva pomoći da se taj konflikt premosti i da djeca ne budu taoci o nesporazuma i nerazumijevanja i nesuglasica među roditeljima. Evo, zato je on vrlo, vrlo važan. Znači, praksa je pozitivna. To dogovaranje stvarno bude rezultata. Da, može biti naravno rezultata. Ja mislim da je važno čovjeku dati na važnosti u tom trenutku, da se prepozna da i njemu kao odraslom nije lako, da je to nešto novo, da se nalazi u nekoj sasvim novoj situaciji i da u njoj na neki način sada postaje malo drugačiji roditelj. Jer do sada je imao neke određene navike i načine i dijelio je to roditeljstvo i dalje ga dijeli, ali više ne u istom kućanstvu. I to uistinu znači neke, ako ništa, praktične promjene na koje se treba adaptirati i da nekako i pomogne se bolje prepoznati što je ono što se s djetetom događa. Da vide eventualno neke promjene na njemu koje možda nisu dobro vidjeli, jesu obuzeti tim određenim svojim emocijama, promišljanjima, odlukama, što, gdje, kako. I da se malo bolje usmjere na dijete onda. Znači, možemo reći da je ta obiteljska medijacija koja zauzima sad bitan dio u zakonu stvarno nešto možda najpozitivnije u cijelom zakonu. To je jedna, ja mislim, vrlo, vrlo korisna usluga u svakom slučaju i ne tiče se samo situacija razvoda i situacija tih konflikata, nego bilo kojih drugih konflikata unutar obitelji i odnosa koji se ne daju rješavati, a koje bi se dali rješavati na jedan malo drugačiji način, strukturiraniji način, gdje imate neku treću osobu koja vam pomaže nekako, usmjerava vaše misli i pokušava te emocije držati na nekoj razini da možete adekvatnije funkcionirati. Gospođa Tatjana, htjeli ste nešto reći? Htjela sam nadodati kako nije to samo jedan segment kojim smo mi sada dotakli, a da se novim obiteljskim zakonom pokušalo negdje suštinski bolje riješiti. Nećemo govoriti o tehničkim rješenjima zakona, o nekim zamjerkama koje su druge prirode. Da. U našoj struci, u mojoj struci je vrlo važna suština. Mi smo svjedoci koliko puta dijete se izgubi u tim svim konfliktnim situacijama i rješavanjima partnerskih odnosa preko djeteta. Situacija da dijete ima sada priliku po prijedlogu novog zakona koji sada nije na snazi, ali vjerovatno će on korigiran doći na primjenu. Govori o mogućnosti zastupnika djeteta, znači posebnog skrbnika, koji će primiti informaciju o tome što dijete želi i koji će ga zastupati u bilo kojem postupku gdje se pita njega kao stranku. Mislim da je to vrlo, vrlo bitno. Neovisno o uzrastu djeteta, da se pita dijete. U kakvim je to situacijama, na primjer, riječ? Pa, evo, recimo situacija gdje se roditelji spore oko toga će li ići u školu u jednom kvartu grada ili u drugom kvartu grada. Znači, da se nađe treća osoba, neutralna. E, onda posebni skrbnik će zastupati stav djeteta. I preko posebnog skrbnika zastupat će se na sudu njegovo mišljenje. To su ta neka suvremenija rješenja, zapadnjačka, možemo tako reći, koja su isto, neka rješenja su izazvala isto brojne prigovore. Možda još uvijek nismo dovoljno zreli za takve neke stvari. Kad smo već kod djece, ono što je interesantno, prije možda pola godine, tamo pred primjenu zakona, se spominjalo da djeca po novom zakonu imaju nekakve obaveze. To je ono, sve se svelo na to, na kućanske poslove. Ali to nije tako zakonski definirano. Zakonski, evo, ja sam izvukla taj članak da djeca su dužna poštovati roditelje, pomagati im u obavljanju nekakvih poslova u zajednici, u skladu sa svojom dobi i zrelošću i biti obzirni prema članovima obitelji. Zašto je ovaj članak toliko šokantan u našem društvu? Bilo je stvarno jako puno članaka, ljudi su se javljali.
da to je u redu, nije u redu. Što je tu sporno? Pa ne znam što sve ljudi smatraju spornim po pitanju toga. Ono što ja, radeći s ljudima kao psiholog, negdje predlažem i mislim da je ok da dijete već kad ima 3-4 godine može imati barem jednu obavezu unutar kućanstva, jer je to samo jedan od načina učenja životnim vještinama, jer odgajanje uključuje mnogo elemenata, neke od njih su životne vještine, socijalne vještine i mogućnost nošenja s nekim zadacima koji dolaze, malo po malo. Ja? Mislim da je generalno problem možda taj što se teže djeci kaže ne u suvremenom društvu, pa onda sada stavljanje zadataka je možda, ne znam, izazvalo, možda je podsjetilo na neka druga vremena kad je to bilo tako rigorozno, ne bih ja na to tako gledala. Mislim da je ok da svako od nas ima neku aktivnost i kućansku, a ne samo školsku ili neku drugu. Mislim da je to jednostavno jačanje jednog dijela ličnosti, ništa više ni manje od toga. Spomenuli ste, sankcije su upitne, roditelji su ti koji odlučuju o sankcijama. Pa, mislim, sam zakon ne može odrediti u detaljnom okviru što bi to dijete kao član obitelji trebao i mogao. I to je nekakva opet obiteljska, roditeljska procjena koliko dijete može sudjelovati, koliko treba sudjelovati, ali je činjenica da zaista kao aktivni član obitelji nužno je da sudjeluje u boljitku njihovog svakodnevnog života. Na taj način ne samo da se uči socijalnim vještinama, komunikacijskim vještinama, vještinama života, već na taj način razvija i taj osjećaj pripadnosti kao član kućanstva i na taj način doprinosi dakle, cijelo jednoj, ja bih rekao, psihološkoj klimi obitelji. I to ne samo da je dakle, nešto što je poželjno, nešto što je, nego je to na neki način nužno za osjećaj pripadnosti i sudjelovanju u dinamici obitelji. Odmahnut ćemo se onda od ovog članka i vi ste spomenuli da su promijenjene na neki način i uloge djedova i baka, oni imaju isto nekakve nove obaveze, ali i nekakva nova prava. Proširuje li se u današnje vrijeme obitelj na neki način i utjecaj baka i djedova? Pa ne bih rekla da oni imaju neku novu ulogu. Djede i bake su uvijek bile važne zato što su one često ulozi onoga ko nadomjesti dovoljno pažnje, dovoljno skrbničkih nekih kvaliteta koji roditelji u nekom usponu svojih karijera, u svojim egzistencijalnim rješenjima sa kojima se bave, nekako bake i djedovi tu su nekakav, kako bih rekla, tampon, nadomjestak. Sigurno da ona rečenica da bake i djede najviše vole unučad nego djecu nije negdje bez razloga da se provlači kroz povijest, možda zato što bake i djede imaju više vremena, zreli su, možda prepoznaju važnost ljubavi. I rođenje unuka je sigurno jedan bitan događaj, veliki događaj za bake i djede. I djeca jako su potrebna od takve pažnje. U zakonima se pokušava omogućiti lakši kontakt i ja bih rekla sudjelovanje u životu djeteta tijekom odrastanja. Nego što je to kad se dogodi razvod, kad se obitelji negdje razmimoiđu, ne bi trebali bake i djede nestati iz života djeteta, ne bi se trebalo igrati njihovim negdje prisutnošću, nego da pače omogućiti takav jedan odnos. Nažalost, događa se da kako jedan partner odbaci svog partnera, odbaci i njegovu obitelj i ne želi da oni sudjeluju u životu njihovog djeteta, smatraju štetnim sve što dolazi sa neke te strane, partnera. Da. Često to govorimo o konfliktnim razvodima. Da, kada govorimo o konfliktnim razvodima, bude to dihotomne podjele. Jel? Jedni valjaju, drugi na crno-bijelo gledanje, koje ne pomaže ni velikom ni malom. Ali što se tiče baka i djedova, inače u obiteljima, ja mislim da zanimljiva
su istraživanja koje jasno pokazuju da ono što može pomoći mladoj obitelji u razvoju da bude nekako što u tim situacijama stresnima što više podrške što može biti. Da sigurno baka servisi ili djeda servisi su nešto što je od pomoći, što još uvijek na ovom našem području Dalmacije negdje imamo i dobro je čuvati, ali isto tako mislim da je ono što je važno da baka je baka, djed je djed, mama je mama, tata je tata. I da jako dobro imate granice i da dijete zna što je čija uloga i što od koga može dobiti i da je to sasvim okej. Događaju li se sad možda za nje vrijeme i problemi na tim nekakvim relacijama, kad nije nužno riječ o razvodu, nego ako nekakvoj svakodnevici, pošto su danas mlade ljudi često prisiljeni živjeti sa svojim roditeljima, onda se tu stvarno, bar iz nekakvih iskustava u kojima ja imam nekakve spoznaje, da stvarno zna doći do problema, da znaju baki i djede koliko je pomoć, toliko odmoć u nekakvim odnosima. Imaju više iskustva, ali s druge strane možda, ne znam, projecira nekakve svoje probleme na tu svoju djecu. Možda baka se nije mogla razvesti od djeda, ako ćemo tako govoriti, ali svojoj kćeri će možda bez problema, na primjer, reći, eto, razvedi se, šta će ti on. Je li to češće u današnje vrijeme? Evo, oba dvije imate iskustva. Ja mislim da nema tu nekih značajnijih razlika, da tu postoji jaz generacija, različitih percepcija, odgoja, različitih stilova života, potreba, interesa, doživljaja vremena, navika partnerskih, bračnih, obiteljskih. Tako da mislim da sigurno da roditelji žele najbolje za svoje dijete, ali oni misle da je najbolje ono što oni misle. Međutim, za razliku od nekad, mislim da mladi jako dobro znaju postaviti sada granice starijima, čak nekad i ono jako jasno, jako direktno, tako da je to znaju i starije zaboliti. Kad im trebaš, onda budi tu. Znači imamo te situacije gdje su bolje postavljanja granica, a s druge strane imate situacije gdje mladi partneri ulaze u odnose onda čim nastanu određeni konflikti ili nekakve frustracije moguće ili netolerancije, onda se vrlo brzo odlučuju za neki korak koji je razdvajanje i bude ona priča kao televizijska, moji i tvoji. Još nekako kao da nisu odvojeni jako od svojih primarnih obitelji. Tako da bude, kažem, i situacija na jednom kraju i na drugom. Ono što nam nedostaje općenito nekakvoj našoj društvenoj svijesti, našoj društvenoj zajednici, to je razina tolerancije. Razina tolerancije na različitosti, na prisutnosti, na u stvari doživljaj i svojih osobnih sloboda. Što je osobna sloboda, sloboda, koja je odgovornost osobne slobode, koliko je ona ograničena slobodom drugih i tako dalje. To je nešto što moramo se odgajati od najranije dobi i to je nešto možda o čemu treba voditi računa tijekom odgoja i obrazovanja djeteta i u institucijama i u obiteljima. Pa tako i tolerancija, evo i u ovom kontekstu, prema starijim osobama koji imaju ljubavi, koji imaju pažnje, koji imaju interese i žele dobro, nekada to ne znaju na pravi način pokazati, a nekad i nisu pravo, ali u nekakvom tom suživotu potrebno je imati tu jednu razinu razumijevanja i prikladne komunikacije, da se ne bi ugrozili odnosi. Evo vidimo da se često danas priča o toleranciji, ali onda u odnosima se ponekad čini, evo meni barem osobno, kao potpunom laiku, da ljudi u odnosima su sve manje tolerantni. Ovako smo tolerantni, možda na vanka i daćemo prava nekakvim skupinama i bit ćemo tolerantni, ali mi u tom odnosu muškara, žena, muž, žena, momak i cura nemamo baš više takvu toleranciju. Je li to, evo, iz prakse u tim nekakvim slučajima? Ja mislim da u svakom trenutku kada stoje dvije osobe, jedna nasuprot druge, su u situaciji da li će se odlučiti za integritet ili će surađivati. I u principu svako od nas onda bira što će raditi. Mislim da je jedna široka priča i tema o odnosima i toleranciji nekako bi je sažela na to. I da, kada radite s mladima i kada radite radionice, sjećam se prije 10 godina, je onako bilo jačanje tog prepoznavanja šta jest moje, a sad kad krenete raditi s njima, prepoznajte da oni znaju otprilike šta je njihovo i znaju se snalaziti sa tim, ali nemaju ovu vještinu kako kad je drugi pored njega.
za razliku od kad smo mi odrastali, možda smo jako puno brinuli o tome kako ćemo s drugima, kako ćemo drugom udovoljiti. Mislim da sad treba moći plesati između ta dva pola, znat tko sam ja, ali znat prepoznati onu drugu osobu. To stvarno nije lako. I to se ono, to je vještina, to se stječe i to se uči, s tim se ne rađa. Tako da za bilo koji odnos, bio da je to partnerski, roditeljski, prijateljski, sa radnim kolegom, mislim da je to nešto što treba nekako učiti. Evo, vaša nekakva iskustva iz prakse, odlučuju li se danas žene lakše za razvod? Evo, vidimo, sad je teška financijska situacija, ali evo, kad stavimo možda to nekako po strani, jesu li možda samosvjesnije, spremnije, hrabrije, ne znam kako bi to konkretno nazvala, ali evo, jesu li žene spremnije razvesti se danas nego možda prije, ne znam, desetak godina? Pa definitivno se društveni okvir promijenio i postalo je na neki način učestalije, prihvatljivije, nisi toliko različit ako to radiš. A s druge strane, ono što mi je jako važno za reći, baš iz iskustva direktnog rada, ja nikad uz razvod ne bi koristila riječ lakše i lako. To nikad nije laka odluka nikome. Mislim da niko ne stupa u brak s idejom razvešću se. Čak i situacije kada imate mlade bračne partnere, educirane sa poslom, bez djece. Čak i u tim situacijama to nije laka odluka. Ali da su neki društveni okviri nešto drugačiji i spremni za to, na neki način jesu. I da, ekonomska situacija, odnosno nezavisnost žena, je pripomogla tome. Gospođo Tatjana? Ja mislim da zadnjih 10-15 godina da imamo u porastu potrebu žena da izađu iz braka, jer na neki način promjena društva promijenila je i obitelj, promijenila i ulogu žene i svjesnost žene što želi. Danas žena želi biti uspješna u svom poslu, želi biti priznata i poštovana u svojoj obitelji, želi dijeliti sve uloge koje ima ili koje je kroz tradicionalni, kroz tradiciju obiteljskog života imala, želi da ga dijeli sa svojim partnerom i to sučeljavanje sloboda izbora, sloboda u određivanju identiteta i borba za nekako svoje mjesto važnosti u obitelji, sigurno da se reflektiralo na način da žena kaže: ja ovo neću, ja ovo hoću, mene ovaj brak guši, ne zadovoljava i ne želim o njemu živjeti. Liberalizacija pravila u obitelji, granica, uloga tako dalje se mijenja i dalje se mijenja i mislim da sada u zadnjih možda par godina možda žene i koje bi željele izaći iz braka često to ne rade upravo zbog ekonomskih razloga, jer kako je loša ekonomska slika u našem društvu, tako je i loša ekonomska slika u obitelji. Taj jedan osjećaj nesigurnosti i nemogućnosti osamostaljivanja zbog ovih razloga sigurno da utječe na odluku da li izaći iz braka ili ne. Spomenuli ste liberalizaciju kad je reč o ulogama unutar obitelji. O tome ćemo nešto više govoriti u drugom dijelu emisije. Ostanite s nama i nakon reklama. Račun za struju stigo? Stigo. Pusti taj telefon. Brojilo treba pratiti svaki dan. Ujutru, uvečer. Račun pregleda? Pregledan. Računi se moraju zbrajati na kalkulator. Evo vidiš, 2, 2, 3. Je li račun plaćen? Plaćen. Idem ja ipak na šalter vidjet je li je silo. Plaćajte račune za struju mobitelom ili tabletom. Skinite besplatnu mHappy aplikaciju. Zatražite Happy paket i članstvo u Happy klubu za brojne pogodnosti i popuste. Dođite u Aquamed laserski centar u Splitu. Trajno se riješite dlačica, pomladite se ili napravite laserski tretman za akne. Rezervirajte svoj tretman na telefon 021 645 661. Potražite nas na adresi Aquamed Medical Wellness, Paraćeva 13, Split. Više informacija na www.aquamed.hr. U
robnom centru Max velika rasprodaja namještaja, do 70% popusta, veliki izbor igračaka, posuđa, posteljine, školskog i uredskog asortimana, papirnica i fotokopirnica. Dođite i uvjerite se u raznolikost naše ponude na adresi Ruđera Boškovića 18. Max. Brzo i sigurno po Europi s Autohercom i autopoduzećem Imotski. U ponudi su nove međunarodne linije za Austriju i Njemačku. Obavještavamo sve putnike da je u tijeku i akcijska ponuda za liniju Split-Zagreb po cijeni jednosmjerne karte od 95 kuna i povratne karte od samo 152 kune. Informacije i rezervacije na 091 4406 077. Sretan put želim vam Autoherc, autopoduzeće Imotski. Dr. Luigi. Na zahtjev naših klijenata iz 33 države proizvodimo brojeve 48 49 50 za očuvanje vašeg zdravlja. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103, najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Dobro večer, dobrodošli natrag. Nastavljamo razgovor o obitelji u novim suvremenim društvenim okolnostima. U društvu sam Ivana Jukić, psihologinja, i Tatjana Vukman, ravnateljica Splitskog centra za socijalnu skrb. Dobro večer još jednom. Evo, već smo dotakle brojne teme, a ono što je meni jako interesantno za spomenuti je obiteljski centar koji je relativno nedavno djelovao samostalno, sad djeluje pri Centru za socijalnu skrb. Obiteljski centar. Evo, možemo dati nekakvu općenitu definiciju, točnije, s čim se točno bavi obiteljski centar? Obiteljski centar je jedna važna institucija u županiji, kažem u županiji, ne samo u gradu Splitu, iako je na lokaciji u Splitu, zato što ona pokriva djelokrugom svog rada cijelu županiju i zaista je od velikog interesa za građane. Od velikog interesa je zato što je to je institucija koja je dostupna, koja nema moć odlučivanja, ali ima moć otvorenosti za čuti probleme građana, za savjetovati, za pomoći, za uputiti na neke određene smjernice u rješavanju njihovih životnih pitanja, osobito obiteljskih pitanja. Obiteljski centar je donedavno djelovao kao samostalna institucija, sada djeluje kao podružnica Centra za socijalnu skrb Split i u biti, osim forme, nije ništa bitno promijenio. On je i dalje, dakle, dostupan, i dalje ima ulogu provođenja preventivnih programa kako bi obitelji mogli imati više podrške i više učenja o kvalitetnom roditeljstvu, boljim i kvalitetnijim komunikacijama, odnosima. Dostupni su kod u smislu psihološkog i pravnog savjetovanja za razno razna pitanja koja građane muče. To će nam više reći gospođa Jokić. Osobito, evo, sada dobili su i dva nova zadatka, obzirom na nove zakone. Medijacija. Obiteljska medijacija i posao dadilje. Aha. Dakle, profesionalne dadilje su negdje u nadležnosti obiteljskog centra. Zanimljivo, a bitno je naglasiti i da su te usluge besplatne. Tako. Potpuno i da svak se može obratiti. Evo, donedavno ste radili, imate jako puno iskustva. S kakvim problemima vam dolaze građani? Što ih možda najviše muči i na koji način im vi možete pomoći? Znači, to je riječ o zdravim ljudima koji se jednostavno trenutno nalaze u određenoj životnoj situaciji s kojom ne znaju kako. Najčešća tematika koja je dolazila i dolazi nama vezana je uz roditeljstvo, uz partnerske teme, ali različite teme osobnih pitanja, različitih gubitaka, slika o sebi. Znači, poprilično široko, ali nekako najviše su ova pitanja roditeljstva i partnerstva.
poprilično, kada krećemo od toga da smo tek po prvi put roditelji, pa kako sa tim, jedna od značajnih tema je roditeljstvo kada nam djeca postaju adolescenti, kada se sve nekako mijenja unutar njih i oko njih, pa tako i obitelj. I ove partnerske teme, znači od toga da li, kako nam je u odnosu, od tog uopće promišljanja da li ostati skupa ili ne, a i svih ovih situacija kad jesmo u postupku razvoda, kako onda da živimo to. I često imamo situacije, znači kada se roditelji razvode, pa onda kako jednostavno komunicirati, kako to prenijeti djetetu, kako se sa tim nositi. Ali sve ono što može biti negdje životno i upravo ova situacija u kojoj živimo, egzistencijalna situacija, dovodi isto neka brojna nova pitanja, to su ljudi koji ostaju bez posla, kako živjeti, kako preživjeti, kako ostati negdje psihički zdrav i nositi to sve skupa, a život ide dalje, potrebe idu dalje. Tako da su vrlo široke različite teme. I ono što je važno da ljudi mogu doći, ono što se kaže s ulice, pokucati na vrata i dobiti termin za sebe. I to je ono što je super, što je ostala usluga kao takva dostupna, da je besplatna, da je anonimna. I što se i dalje bavimo ovim značajnim dijelom, a to su preventivni programi. Ja mislim da ono što je uvijek važno negdje naglašavati, poticati, truditi se da država i dalje to potiče, to je prevencija. To je riječ o programima za djecu predškolske dobi, odnosno za njihove roditelje. Ono što je novo unutar obiteljskog centra je program koji obuhvaća roditelje djece s teškoćama u razvoju, što mislim da je jedna vrlo značajna kategorija i jačanje, pomoć i podrška tim roditeljima. Tu su radionice za djecu koji imaju određene teškoće u školama i rad s njima, posebno likovne radionice, i ono što smo radili su bile radionice za mlade, za srednjoškolce, upravo jačanje ovih psihosocijalnih vještina, upravo u periodu razvoja adolescencije, kada se pitaju uopće tko su i što su. Mm. I suočavaju se sa svijetom na jedan novi način. Znači široki nekakav raspon. Mm-hmm. Široki usluga. Raspon, i ovo što je ravnateljica Vukona rekla isto je znači ta novina obiteljska medijacija. Znači imamo kolegice koje se educiraju upravo za tu uslugu dadilje, ali još nešto novo je i ovaj dio po pitanju educiranja posvojitelja budućih i postojećih posvojitelja. To je znači, mi se ne diramo postupka kao postupka, nego upravo rad sa roditeljima koji žele biti posvojitelji ili već jesu. To je, ja mislim, isto jedan vid koji je država dobro prepoznala čime se treba baviti. Vjerujem da ste mi vi, gospođo Vukman, kazali da je djelovanje dobrim dijelom određeno iz potrebama zajednice, kako lokalne, tako i županijske. Vidimo da u našoj županiji stvarno možda najveći broj nezaposlenosti. Jesmo li možda po tome specifični? Je li to trenutno možda najveći problem obitelji? Kako se obitelji iz vaših iskustava nose s tim? Je li dolazi do više raspada obitelji ili da pače ljudi? Jesu li možda bliže nego prije? Kako su različite su situacije. Stresne situacije inače mogu djelovati tako da ljude ili integriraju, poveže ili ih jako razdvoje. Ja mislim da takve situacije su prije više okidači. Znači, ako postoje već nekakve teškoće unutar obitelji, unutar odnosa koje su se negdje i na neki način ignorirali ili stavljale pod tepih, ova situacija je nešto što nekako to dodatno izbaci vanka. Ja ne bih rekla da je to jedini razlog, ali negdje bude baš kao trigger, kao okidač u tim situacijama. I dodatno zakomplicira cijelu obiteljsku priču. Mm-hmm. Gospođo Vukman, evo sad je ovaj otpis dugova i centar, tu ima važnu ulogu. Kako se obitelji nose s tim svim? Pa sigurno da ugrožavanje ekonomske situacije pojedinca ili obitelji uzdrmava cjelokupni njegov život, dovodi ga u nesigurnu poziciju i ugrožavanju njegovih možda i najosnovnijih potreba. I da iz toga proizlaze razno razne problemi, odnosno posljedice takve situacije. Mislim da odgovorno društvo, odnosno predstavnici države, su na neki način svojim politikama doprinijeli lošem stanju stanovništva i da na neki način su i dužni pronalaziti određene mjere kako olakšati život pojedinca ili obitelji. I da ova sada mjera oprosta duga je jedna od mjera, ali sigurno u budućnosti bi trebalo poduzimati i druge mjere kako olakšati građanima, stanovnicima bolji život. Pojedinac, čovjek nije kriv što mu nije dostupno područje rada,
što nema priliku steći dohodak za svoj život, za život svoje obitelji, a to je nužni preduvjet za osjećaj sigurnosti, za opstanak, za kvalitetnije vrijeme za obitelj, za kvalitetniji život i na osobnom planu, a i na planu obiteljskom. Da. Potakne ono pitanje koliko valjam kao osoba, jer i onda to inicira sve nešto drugo, koliko valjam kao partner, kao roditelj. Da, ja vidim uz preuzimanje osobne odgovornosti za svoju kvalitetu života i za svoj životni put i odgovornost društva kroz odluke vlasti i politika da olakšaju život pojedinca. Uostalom, zato se država i osniva da bi stanovništvo bilo bolje. Da. U razgovoru s jednom i drugom prije emisije, obe ste spomenuli taj vrijednosni sustav koji se danas u suvremenom društvu mijenja, pa možete nešto prokomentirati na tu temu koliko nove nekakve suvremene vrijednosti utječu na obitelj. Jedna zgodna priča, mislim, ne znam baš koliko je zgodna, ali evo meni kao osobi iz te mlađe generacije, koliko zapravo i tehnologija utječe na odnose, imamo slučajeve da stvarno društvene mreže mogu razoriti cijele obitelji. Evo sad meni je to, ne znam, smiješno, ali to zapravo uopće nije smiješno. Danas je i tehnologija stvarno bitan dio naših života, htjeli mi to. Tehnologija samo brže čini dostupnim određene stavove i vrijednosti, ali nositelji vrijednosti su ljudi. Osobito kroz javnu riječ. Mediji u tom dijelu imaju veliku odgovornost. Oni najvećim dijelom eksponiranjem određenih vrijednosti, određenih stavova, negdje promiču društvene vrijednosti. Moje razmišljenje je da osnivanjem nove države, Hrvatske države, da smo mi nekako srušili vrijednosti sustav starog društva, a da evo 25 godina pokušavamo izgraditi neki novi sustav vrijednosti, ali da nam ne ide to baš dobro, ne ide baš u dobrom smjeru. Naime, vi više u toj jednoj maloj zajednici kao što je obitelj, da ne govorim i na radnom mjestu i uopće u društvenom djelovanju, više ne znate što je poželjno, što je nepoželjno, što je dobro, što ne, što će se visoko vrednovati, što ne. Sigurno da na visokoj ljestvici vrijednosti u našem društvu nije iskrenost, nije istina, poštenje, pravednost, rad. Tako da ne znam više, mislim da su u dilemi i sami roditelji koji daje svoju djecu za budućnost, više nisu sigurni kojim putem usmjeravati svoje dijete. Nameće se percepcija da je politika najbolji put. Ulazak u politiku, imaš zaštićen jedan status, imaš perspektivu, imaš razne mogućnosti koje ti zakon ne dozvoljava, ali politika može dozvoliti. Percepcija da ne moraš biti ni sposoban, ne moraš imati ni znanje, a da možeš u usponu uspjeha napredovati. A mi svi želimo da budemo uspješni, da imamo određeni status u društvu, da budemo prepoznati, da se visoko vrednuje naš identitet, naša osobnost i ono što ostavljamo kao trag. To se sve preslikava i na obitelje. Da, ovo što Tatjana kaže, da, mislim, roditelj se pita koliko ima smisla da ga odgajam na ovakav onakav način što ga čeka. Mislim, uvijek se moramo vratiti na sebe, vidjeti što je nama važno i otkuda krenut. Mislim da ono što je generalno nekako jako puno zastupano u medijima i što mladi ljudi prepoznaju kao poruku je ne trebaš biti odgovoran za svoje ponašanje. Srećom, naravno da još uvijek ima jako puno i roditelja i mladih ljudi koji razmišljaju o svojoj osobnoj odgovornosti. Ja mislim da je to nešto na čemu treba jako puno raditi, da ljudi trebaju biti svjesni onoga što rade i svojih posljedica toga i da to su spremni nositi onda. I da je to jako važna poruka koju mladi gledaju stalno oko sebe, da se stalno nešto događa što u principu nije okej, ali nikome ništa. I to je, mislim, najnegativnija poruka koja ide. A ono što je, ja mislim, jako važno za živjeti negdje doba život i osjećati se dobro u svojoj koži, biti odgovoran za svoj život. Ja bih još dodala da kriza vrijednosti koja nam se događa
na neki način povratno daje jednu dobru poruku svakom čovjeku ovog društva. A to je da ovako ne ide i da ovo nije dobro. Da ova anarhija, sloboda nije dobra. I da na neki način mora se okrenuti sebi, što je, tko je on zaista, koje su njegove vrijednosti, koje su njegove osobine, što on želi biti i kako sačuvati sebe kao osobu, kao svoj integritet i svoje samopoštovanje. Iz toga proizlazi onda i potreba da i njegovi članovi obitelji budu drugačiji, da sačuvaju taj sustav obiteljski i da ga sačuvaju od loših utjecaja vanjskih. Vrlo pomaže i okrenutost ka duhovnosti, ka nekim tradicionalnim vrijednostima i čak možda se sad počinje razmišljati o tome da ono što smo težili da dobijemo, da to što smo dobili, taj liberalizam obiteljski, da on i nije donio sreću, odnosno nije donio veću sreću i zadovoljstvo i da možda neke tradicionalne vrijednosti kao što je pripadnost, kao što su osjećaji, kao što je zajedništvo, kao što je dogovaranje, poštovanje, posvećivanje dovoljno vremena, poticanje svih članova obitelji, da su to neke vrijednosti kojima treba težiti, unatoč onome što se oko nas događa. Baš, možda baš i zbog tog razloga. Nekako vas moramo napitati na to, ove što smo spomenuli, podjela uloga muškarac, žena i u braku, ali i na poslu. Vidimo da još uvijek je itekako prisutno to da žene ne zarađuju jednako kao muškarci, nemaju prilike zaposliti se na neka ista radna mjesta. A jesu li i u obitelji u braku dosegle tu razinu ravnopravnosti ili su žene još uvijek te koje su preuzele na sebe tu cijelu roditeljsku skrb, pa nekako i kasnije tim nekakvim i razvodom opet to sve prijeđe na njih? Ja ne mogu sada govoriti statistički sa sociološkog stajališta, mogu ali samo iz iskustva ljudi koji dolaze. Pa ja mislim da se tu lagano stvari ipak mijenjaju i da više nije tako stroga podjela. Još uvijek naravno ima toga, pogotovo u našem području. Dalmatinci su još jako čvrsti u tome svemu skupa, ali su svjesni promjena oko njih i da je život donio neke promjene i da nema više tako strogih granica i da bi mogli živjeti život i ovaj egzistencijalni život, da smo dosta i izvan kuće i mama i tata, da bi se moglo preživjeti, da je jako važno onda u onom vremenu kad smo unutar kuće se isto nekako dijeliti. Da bi to bolje funkcioniralo, da bi imali nešto vremena za onu kvalitetu vremena prema djeci i jedno prema drugome. Tako da promjene postoje, negdje se daju naznačiti. Ne znam koliko bih rekla koliko statistički, ali onako, jednim sigurnim sporim korakom. Evo nešto sam na jednom portalu za roditelje na tekst. Vrijeme koje očevi posvećuju djetetu je obično manje strukturirano i više orijentirano igri nego ono koje sa djetetom provodi mama. Na njoj je njega, briga. Jer je to isto malo tragično da još uvijek na nekakvom portalu za roditelje je takav tekst. Znači, tata je za igru, on kad dođe kući može ručat, gleda televiziju, čvanka s prijateljima, mama obavlja sve. Često bi se u situacijama razvoda dogodilo to da vrijeme kad su s mamom je vrijeme za učenje i ne znam sve nešto drugo što podrazumijeva obaveze, a vrijeme s tatom je za igru. I tu lagano dolaze promjene i ideja je da je ono kad si s mamom i kad si s tatom da imaš i jednu i drugu aktivnost i u principu prepoznavanje aktivnosti koje su važne i djeci i negdje se dijeliti i u tome, da. Pa kako dolaze promjene svjesnosti, važnosti, aktivne uloge oca u odgoju djece, o svjesnosti, važnosti, osjećajnosti prema partnerici i prema djeci i pokazivanje tih emocija i osjećajnosti, što je nekada bilo nedopustivo. Muškarac je snažan, racionalan, hranitelj, distanciran, moćan i svi trebaju pokazati jedno apsolutno poštovanje. Danas je zbog baš promicanja ravnopravnosti između žene i muškarca i preuzimanja različitih uloga, da, ali isto tako važnost preuzimanja onih uloga od partnera kad je to važno.
podjela sigurno da bi trebala biti dogovorna, da bi se trebala isprepletati, a osobito uloga roditelja, ona bi morala biti zastupljena i kod jednog i kod drugog roditelja, i to u svim segmentima, i u učenju, i u igri, i u razgovoru, i u provođenju slobodnog vremena, zainteresiranosti za sva bitna pitanja djeteta. Ali i partnera. Da. Da, i međusobno partner. U ovom mom poslu ja sam zaista vidjela predivne primjere očinske brige, pažljivosti i želje da se sudjeluje u životu djeteta. Od onog najosnovnijeg, a to je briga o prehrani, oblačenju, o onim osnovnim skrbničkim pitanjima, pa do složenijih. Što se događa, kako savjetovati, zašto reagira ovako ili onako. Evo, nedavno imala sam jedan predivan primjer u situaciji razvoda braka, kad su partneri najosjetljiviji, kad su možda najviše ekspresivni u emocijama. Izjava muškarca da želi pomoći svojoj bivšoj ženi, jer ako je ona zadovoljna, da će ona biti bolja majka njegovom djetetu. Meni je ta rečenica bila draga i lijepa je čuti. Mm-hmm. I ne samo čuti, nego je to nešto što bi trebali poticati kod muških partnera. Tako je, da ne ispane da uvijek samo pričamo o ženama. Da, kao mislim, zadovoljni roditelj je najbolji roditelj u svakom slučaju. Da. To je ono što je važno podcrtati. Spomenuli smo provođenje kvalitetnog vremena s djetetom, ali općenito bitnost da obitelj kao cjelina zajedno provodi kvalitetno vrijeme. Jesmo li se malo tu pogubili? Oba dvije ste nekako tu vidjeli problem. U zadnjoj emisiji mi je bio baš glumac Servis Bošnjak koji je komentirao da mu je zapravo horda Splićana koja je išla na otvaranje jednog splitskog shopping centra ga je potaknula da postavi na scenu jednu predstavu koja se bavi apsurdom. Jesmo li malo se pogubili tu? Kako provodimo to kvalitetno vrijeme mi kao obitelj? Tu je opet ova interakcija što društvo nudi obitelji i što grad nudi obitelji, ali opet i ona odgovornost obitelji da se pita što meni treba, što je meni važno kao pojedincu u mojoj obitelji. Mislim da ona pitanja što je našoj obitelji važno, što mi želimo, što mi držimo kao vrijednost, su važna pitanja. Čini mi se da često promaknu, kao da se jako puno podrazumijevaju, pa se jako gleda okolo po forumima šta je dobro za roditeljstvo, kakva su pravila i tako dalje. Sve to ima neku svoju mjeru, ali mislim da je ključno pitanje što je nama važno, što je našoj obitelji. Je li nama važno da sjedimo skupa za ručkom ili nam je važna neka druga aktivnost? I mislim da ovo naše podneblje nama još uvijek dopušta puno aktivnosti van kuće koje se mogu lijepo iskoristiti za druženja, a nekada imamo i ovu drugu soluciju. Ali i ono što grad nudi obiteljima je isto jako, jako upitno, pa onda nekad baš i nemaju izbora. Ali možemo nekad i mi sami svoj izbor stvarati. Malo je neka pogubljenost u tome, ali ima kao i u ovome dobrih primjera, naravno, uvijek. Ja bih dodala da unatoč trci koja je prisutna u suvremenom životu i brojnim poslovima i zadacima koje imamo u profesionalnom životu, ali i u kućnom, obiteljskom životu, da to vrijeme zajedništva i vrijeme provedeno sa svim članovima obitelji je jako važno i jako značajno. Ono što nam se događa, to je da to zaboravimo. Pa zajedno sjedimo na kauču i gledamo televiziju i mislimo da smo zajedno. Zajedno odemo na piće u kafić, na rivu, u city centar i ostale trgovačke centre i šetamo tamo i gledamo, točno, a još i družimo se s mobitelom jako puno i onda mi mislimo da smo proveli zajedno vrijeme. Nismo proveli zajedno vrijeme i ja tu stalno apeliram na tu jednu društvenu svijest i na nekakvo društveni utjecaj na obiteljske navike. Da nisu dostupni trgovački centri nedjeljom i nisu otvoreni, sigurno da bi obitelj promišljala kako provesti nedjeljni dan.
i uvjerena sam da bi bio daleko kvalitetniji i drugačiji. I kroz druženje u kući i van kuće. U zemljama koje možda su više uređene i možda svjesnije važnosti tog obiteljskog života, kao što su recimo Švicarska, oni jasno odjeljuju profesionalni život od privatnog, čuvaju svoj dom, sve što nisu na poslu, oni su u svom domu. Jako vode o tome računa i ulažu u taj obiteljski život. Ali onda se, ja se ispričavam, ali moram vas, evo, pre samo smo kraj emisije, hoću da baš se dotaknemo ovoga. Je li to moguće, je li to realno trenutno u Hrvatskoj kad ljudi ne mogu naći pravi posao ili imaju posao gdje ono, umjesto 8 sati radiš 10 sati ili imaš dva posla ili radiš ne znam od 9 do 8 na večer, ima stvarno svega. Kako, to je veliki sad, ja mislim, i pritisak na obiteljima. Kako pa se teško tu... Teško je postići zato što je kapital najvažniji. Kapital diktira sve. Još u okolnostima kada je egzistencija pojedinca obitelji ugrožena. I kada se trebaju boriti i kao za najvažnije pitanje svoga života. Dakle, sticanje materijalnih dobara. A s druge strane, vrijednosni sustav je upitan, sve je relativno i sve je moguće, kao što je i sama Ivana rekla. U tim okolnostima jako teško očekivati da će čovjek ulaziti u suštinu pitanja svojih odnosa u obitelji i ulagati i razvijati upravo to područje. Osobito to kod mladih. Onda se vjerojatno kao krivci, ja ne mogu to sve što znaju da bi trebali. Da, jako se naglašava u principu u cijelom životu ta uloga radnika i kao da je to glavna jedina uloga i sve nekako posloženo oko toga. Opet se možemo i mi sami nekad sjetiti da možda nije jedina. Naravno da nije baš zgodno u ovom vremenu sa tim, ali da, da postoje različite uloge, da svaku treba neko vrijeme i da ne ide samo na pola sata dnevno. Onda opet pitanje koliko ovaj cijeli sustav ide u prilog tome, vrtići, znamo do kad rade, to se tek sad u zadnje vrijeme mijenja, nije baš lako. Da, ne, počelo se malo mijenjati neke stvari, da društvo ide malo i u susret roditeljima, ja? Malo po malo, ali treba još puno toga. Evo ga, došli smo do kraja emisije. Ja vjerujem da smo bili zanimljivi. Hvala vam puno što ste bile gošće Osvrta. Hvala vam. Hvala što ste nas pozvali. Eto ga, poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jednog Osvrta. Budite s nama idući tjedan u isto vrijeme na istom mjestu. Do tad svakako gledajte televiziju Jadran. Laku noć.